u Saksu predstavila album Prvijenac Prvi koraci. Održan svečani koncert prvonagrađenih 10. hrvatskog natjecanja mladih glazbenika umjetnika Papandopulo u Lisinskom. Žaluziju koncertom predstavio novi album. Đani Stipaničev stiže u Dalibor Petko Show. Premijera Orvelova spota Arhitekt. Koncertom u zagrebačkom Saksu, kojim je publici predstavila svoj album Prvijenac, Prvi koraci, Pava je potvrdila epitet najveće pjevačke nade i pretendentice za najprestižniju glazbenu nagradu Porin. Bila je ovo i prigoda u kojoj se Pavu moglo čuti s velikim bendom, pred brojnom publikom, koja je pokazala simpatije prema njenom zvuku. Moj cijeli album je nekako zasnovan na temama koje su većinom svakodnevne, tako da nije nužno da se nešto mora dogoditi u mom životu, ali sam vidjela u okolini šta se ljudima događa i uzela neku sitnicu i onda ovdje napravila neku veću priču. Slušatelji su reagirali puno bolje, odnosno ja sam očekivala da će se ljudima svidjeti album, ali nisam mislila da će baš naći omiljenu moju pjesmu na albumu koja nije single, tako da mi je to bilo baš veliko iznenađenje. Jako mi je drago što sam dobila dosta feedbacka od različitih ljudi, od ljudi od kojih nisam očekivala da će u cijelosti ni poslušati album, tako da jako dobar odaziv. Koautor na Pavinom albumu je njezin suprug, također glazbenik Đuro Ravenščak. Pava privatno je zapravo onako kakva je na albumu, jako raznolika, kao što je album raznolik po pjesmama, jako živahna, na trenutke jako emotivna, jako je ubrzana i organizirana, ali u isto vrijeme kaotična po pitanju nekih stvari, tako da mislim da je ovaj album najbolje opisuje Pavin životni stav, put, način na koji ona doživljava i glazbu, a i posao svoj, i prijatelje, ljude, ljubav, tako da evo, mislim da je album najbolje opisuje. Mostarka sa zagrebačkom adresom svojim je vokalom, osmijehom i glazbenom vještinom očarala publiku i ponudila im sat vremena uživanja u dobroj glazbi. Ponekad, Budi mi dobro, Proljeće, Horizont, pjesme su koje je publika mogla čuti, a posebne ovacije dobio je Pavin posljednji singl Slobodan. Pa ne mogu izdvojiti baš pjesme s albuma koje su mi najdraže, ali mogu izdvojiti pjesme koje su mi možda najuzbudljivije za izvodit. Slobodan je definitivno jedna od njih, tu su i ostale ove upbeat pjesme tipa Zadnja stanica, mada pjesma Proljeće koja je dosta onako alternativna je fenomenalna pjesma za pjevat uživo. Izdvojio bi najviše čitav taj proces, taj rad s bendom, sa ljudima s kojima surađujemo, s našim prijateljima, taj cijeli proces, ta cijela fuzija koja se dogodila kroz to prijateljstvo, zapravo nastao taj bend i onda se dogodi taj jedan moment koji onako na filmu obično viđaš, gdje se ljudi sastanu, stvaraju skupa i onda snimaju i onda to kao izbace i čekaju, svi čekaju kako će to proći. Nekako mi je to najdraži dio svega, to mi je najdraži dio cijelog albuma, zapravo cijele produkcije, aranžmana, pisanja, produkcije. Dalje nas čeka jako puno nove glazbe. Nadam se da ću nekako nastaviti istim tempom s izdavanjem pjesama. Ova posljednja godina i 3 mjeseca, ako se ne varam, je bila full zabavna. Radili smo u 5. brzini. Album je brzo došao, ali već je krenulo pisanje novog albuma, tako da samo nova glazba, puno svirki i nadam se što više kontakta s publikom. Svečani koncert prvonagrađenih glazbenika 10. hrvatskog natjecanja mladih glazbenika umjetnika Papandopulo uz Simfonijski orkestar HRT-a i maestra Ivana Huta predstavio je trojicu mladih glazbenika. Trombonista Marija Jankovića, tenora Filipa Filipovića i pijanista Jana Nikovića. Pa meni je velika čast bila da klasirati na tom natjecanju i pobijediti, naravno, veliko veselje i iznenađenje. I ovaj koncert je onako nešto što je dio zapravo razloga zašto se čovjek uopće prijavljuje na takva natjecanja. Dakle, ovo nekako veselje muziciranja koje danas mogu podijeliti u ovoj velikoj dvorani sa prekrasnim orkestrom i to jako se veselim. Ta nagrada je nekako došla u ovom periodu kada sam ja stvarno aktivno počeo pjevati. Ona je i razlog jedna
jedan razlog od toga što sam ja, evo, poslije te nagrade krenuo sve više surađivati, sve više koncerata sam odradio, samostalnih recitala, što sa drugim kolegama. Tako da, evo, to je jedno priznanje koje mi daje motivaciju da nastavim raditi na pjevanju. To je, mogu reći, kruna jednog i obrazovanja i celog ciklusa mladog umjetnika. Tako da to je velika stvar svakome, posebno ovim, mogu reći, manje atraktivnim instrumentima koji imaju manje šansu da bi nastupili solistički u simfonijski orkestar. Tako da meni je jako drago i velika mi je čast što ću danas na sceni biti sa posebno drago sa svojim kolegama iz simfonijskog orkestra HRT-a. Natjecanje nazvano po jednom od najvećih i najplodnijih skladatelja i dirigenata u hrvatskoj povijesti, Borisu Papandopulu, za cilj ima mladim glazbenicima u Hrvatskoj tijekom školovanja i neposredno nakon završetka školovanja omogućiti upoznavanje složene i konkurentne klasično glazbene scene, te ih pripremiti za međunarodna natjecanja. Zapravo smo prvenstveno zaista sretni, a i ponosni. Evo, 10 godina natjecanja i svake godine ponovno se zaključimo kako imamo odlične mlade glazbenike. I zaista kad pogledamo unatrag u tih 10 godina, od prvih pa do danas, to su sve umjetnici koji su ostvarili ozbiljne karijere, ne samo u Hrvatskoj nego i svijetu. I obrazovne, dakle, mnogi od njih su i profesori, a mnogi su postali zaista i imena na svjetskim glazbenim scenama i zato nam je, evo, i ovaj svečani koncert u kojem ćemo predstaviti 3 prvo nagrađena 10. natjecanja posebno drag, jer evo i njima je to jedna, kako i sami kažu, jedna od najdražih nagrada. Ovim koncertom najavljuje se i 11. natjecanje Papandopulo, koje će se održati od 5. do 9. veljače 2023. godine u kategorijama gitara, čembalo i orgulje, te kao novost u komornim sastavima koji uključuju gitaru, čembalo i orgulje. Natjecanje Papandopulo nije natjecanje kakav je mi imamo stalno, odnosno je natjecanje u više etapa. To znači da trebamo pripremiti više kompozicija, traje cijeli tjedan, i mentalna priprema i priprema s instrumentom je potpuno drugačija. I fizički i psihički treba onako znat na koji način tome pristupiti, ali ja sam jako sretan da ono, sam imao priliku svirati u sve 3 etape da sam mogu iskusiti to i dakle sad mislim da ću biti pametniji možda i za drugi put. Ono, leptirići su tu jer to je ono što nam daje neki razlog da interpretiramo, da budemo umjetnici. Prijave za novo natjecanje su u tijeku, a svi prijavljeni kandidati sudjeluju i u natjecanju za nagradu publike pod nazivom Virtualni uzmah. Kako zvuči mješavina francuskog jezika, popa, panka, granđa, džeza, roka i etna? Moglo se čuti u zagrebačkom Ksetu na koncertnoj promociji novog studijskog albuma benda Jalezio. Da, to je promocija našeg drugog albuma koji je objavljen u mjesecu maju ove godine. Bonsoir, les choses d'ici bas. Mirza će prevesti. Bonsoir, les choses d'ici bas. U nekom slobodnom prijevodu, dobra večer, ovo zemaljske stvari, recimo na taj način. Dakle, album je sniman otprilike nekih pola godine, s tim da smo imali par singlova od prije koje smo objavili, koji su također na ovom albumu. Dakle, sve skupa 13 pjesama, otprilike sat vremena muzike, sa 2 gostovanja, oba iz Splita, Saša iz TBF-a i Ana Opačak. Mogu dodati, imamo čast i moram to reći zato što ne znam kako će to doživjeti. Gospodin Darko Rundek je došao na naš koncert i pitao me za album kako. Rekao, mi smo zadovoljni. Nas petorica smo kuhali ovaj album i ovo je finalni produkt. Jalezio stvara autentičnu glazbu na francuskom jeziku i okuplja glazbenike različitih profila. Učitelja jezika i književnosti, umjetnosti, akademski školovane glazbenike i sjedinjuje ih u ljubav prema glazbi. Glazba, tekstovi i aranžmani izvorno su djelo članova grupe. Tekstovi se naslanjaju na djela francuskih književnika klasika, ali također govore o ljubavi, osobnim odnosima i socijalnim temama. Mi smo prezentirali album na 5-6 svirki do sada, jel? Tako da su reakcije bile prilično dobre, moram reći. Iako je ovo sad, kažem, potpuno druga slika od prvog albuma gdje pjevač u biti nije bio
govornik francuskog jezika, dok je Mirza Hjel izvorni govornik francuskog jezika, kojem je u biti francuski materni jezik. Možda on može više o tome nešto reći, ali i meni je to potpuni otklon od onog prvog dijela, koji naravno imao svoje čari, ali ovo sad je neka potpuno druga stvar, gdje sam i ja nekako oslobođen toga da razmišljam uopće kako će pjevač, ali šta izgovoriti ili slične stvari. Da, ja sam podijelio ovaj album i prvi album s neki prijateljima iz Francuske i francuskog govornih područja i reakcija je drugačija. Prvi je veoma interesantan, ovaj puno više tekst daje sve, svog, što smo radili zajedno, Jurija. Poseban je ovo bend koje karakterizira posebna nota koja je ujedno retro, ali i suvremena, melankolična i emotivna, ali i vesela. Imamo planiran turneju za kraj prvog mjeseca, dakle Njemačka, Nizozemska i vjerojatno Francuska. Sad ako nešto još ovdje pojavi se, što se tiče ovog našeg regiona, naravno to ćete moći vidjeti na našim službenim stranicama. Ove nedjelje u show Dalibora Petka stiže kazališni glumac i pjevač Đani Stipaničev. Nikad nije nezanimljivo kod Petka. On uvijek te ostavi onako sa ladicom otvorenom i uvijek ti smijesti kad se najmanje nadaš, ali sve su to zabavne, zanimljive, razbrigaške akcije, tako da evo svaka čast na svim mogućim tim njegovim idejama koje crpi iz emisije u emisiju. Da ne bi baš bilo sad prepisivanje sa cjelokupnog albuma, nisam to zamislio da to bude baš onako kompletno sve pjesme sa albuma, nego sam napravio 4 sa albuma i 4 nekakvog dosadašnjeg mog glazbenog opusa i perioda. Dalibor Petko Show gledajte ove nedjelje u 15 sati na CMC televiziji. Sve do sad bila je
početka.